Ponosni smo na naš dječji vrtić Maslača koji je ponovno najljepši u Hrvatskoj, kazao je belišćanski gradonačelnik Dinko Burić koji je čestitao vodstvu i svim uključenim u rad ove odgojno-obrazovne ustanove na dosadašnjim rezultatima. A na sjednici gradskog vijeća većinom glasova uz dva suzdržana vijećnika HDZ-a usvojena odluka o povećanju upisnih kapaciteta u sljedećoj pedagoškoj godini s ovogodišnjih 226 na 253 predškolca, što donosi i nova zapošljavanja. To je gotovo 12%, 11,9% povećanje kapaciteta upisa za djecu s područja grada Belišća, a i dalje ostaje naravno činjenica da je vrtić besplatan, nego to podrazumijeva i osiguravanje sredstava za nužno povećanje broja stručnog i pomoćnog osoblja kako bi se zadovoljili svi pedagoški standardi. Drago mi je da je gradsko vijeće to prihvatilo. Volio bih da je bilo prihvaćeno jednoglasno, jer meni iz teško razumljivih razloga članovi HDZ-a za to ne glasaju, ali dobro, to ostavljamo svima na njihovo ne samo savjesti nego i tumačenje prema javnosti. U petak se otvaraju prijave na natječaj iz programa ruralnog razvoja za izgradnju novih dječjih vrtića. Grad Belišće ima već pripremljenu dokumentaciju i građevinsku dozvolu. Po programu ruralnog razvoja ne može biti u naselju koji ima više od 5000 stanovnika, to je Belišće, nego mora biti u jednom od prigradskih naselja. Mi smo se odlučili ovaj put za Bistrince, ali to biće područni dječji vrtić za područje cijelog grada Belišća, da sa tim kapacitetom od još 80 djece, vjerujem za dugo razdoblje, naredno riješimo ono pitanje da više ne ostane niti jedno dijete s područja grada Belišća neupisano u dječji vrtić zbog toga što nema dovoljno mjesta. Vrijednost projekta izgradnje vrtića u Bistrincima je 9 milijuna i 375 tisuća kuna.